Poštovani gledatelji u Hrvatskoj i diljem svijeta, dobrodošli u emisiju Dobar dan Hrvatska. Dobar dan, lijep pozdrav. Danas govorimo o Alzheimerovoj bolesti. Svjetska zdravstvena organizacija World Health Organization 2012. godine ovu je bolest uvrstila među svjetske javnozdravstvene probleme te je naložila svim svojim članicama, pa tako i našoj državi, da izrade nacionalnu strategiju za borbu protiv Alzheimerove bolesti. To će biti naša prva i glavna tema današnje emisije. Vidjet ćemo i kako nas vrijeme očekuje danas do kraja dana, ali i u idućim danima. Ponudit ćemo vam kako provesti poslijepodne, a jezični stručnjak danas je profesor Marko Alerić. Ostanite s nama. U Hrvatskoj danas imamo oko 90.000 građana oboljelih od demencije, od kojih je oko 15.000 na širem zagrebačkom području. Najčešće se u oko 70% slučajeva radi o demenciji prouzročenoj Alzheimerovom bolešću. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u svijetu je tako 47,5 milijuna ljudi koji imaju neki oblik demencije, od čega od Alzheimerove bolesti boluje oko 24 milijuna ljudi. A očekuje se da će do 2050. broj biti 4 puta veći. Radi se o bolesti koja je u ovom trenutku neizlječiva, dugotrajna, ali i skupa. O ovim problemima, ali i o mogućim rješenjima razgovaramo s našim dragim gošćama u studiju. Predstavit ćemo ih. S nama su državna tajnica Ministarstva za demografiju, socijalnu politiku, obitelj i mlade, gospođa Marija Pletikosa. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. I dopredsjednica Hrvatske udruge za Alzheimerovu bolest, gospođa Mira Dajičić. Dobar dan i vama isto dobrodošlica. Dobar dan. Evo pitanje za obje. Koliko smo svjesni danas problematika oboljelih od demencije? Pa, naravno da smo jako svjesni ove problematike. Susrećemo se s njom svaki dan i u privatnom i u profesionalnom okruženju. Tako da, evo, mogu reći da i Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku poduzima niz mjera i aktivnosti kako bi se unaprijedila skrb za oboljele od Alzheimerove i drugih demencija. Evo, mogu reći da je jedna od ovih aktivnosti i trenutna objava poziva širenje mreže socijalnih usluga u zajednici. To je natječaj koji je financiran iz Europskog socijalnog fonda, kroz koji će se omogućiti razvoj socijalnih usluga za stručnjake koji se bave ovom problematikom. Zatim, unaprijedit će se kvaliteta življenja osoba koje su oboljele od Alzheimerove demencije i jednostavno svakoga dana želimo što više unapređivati odnos prema ovoj problematici. Gospođo Dajičić, evo uz odgovor na ovo uvodno pitanje, možda još i da na početku pojasnite razliku kada govorimo o Alzheimerovoj bolesti ili demenciji, koja je razlika između ta dva pojma? Dakle, demencija je simptom, je sindrom određenih promjena kod osobe koja je oboljela od neke od neurodegenerativnih bolesti. Najviše je zastupljena Alzheimerova bolest, zatim imamo frontotemporalnu demenciju, demenciju levije tijelešice i tako dalje. Dakle, to je simptom. Simptom koji se odnosi na promjene u ponašanju, shvaćanju, pisanju, govoru, znači promjenu ličnosti u mentalnom djelovanju prema okolini. Ono što moram naglasiti, ne postoji staračka demencija. Demencija je posljedica bolesti mozga. To je, vrlo često se susrećemo sa takvim odgovorima, pa čak i od struke, prema obitelji koja dođe sa svojim oboljelim, odnosno sa budućim bolesnikom i traži liječnički pregled zbog promjena u njegovom ponašanju. Vrlo često je odgovor liječnika, pa svi starimo, pa svi zaboravljamo, pa to je staračka demencija, pa se ne može pomoći, pa nema lijeka i ne šalju se nigdje. Mi, nažalost, imamo jako malo rano otkrivenih oboljenja od Alzheimerove bolesti, a intencija naša i godinama se već borimo za što ranije otkrivanje. Govorim sad o Alzheimerove bolesti, jer to je naš dio kojim se bavimo.
Mi smo danas stavili naglasak na smještajne kapacitete, odnosno na sve one poteškoće s kojima se snalaze ne samo oboljeli, nego i njihovi najbliži, njihove obitelji. Ali kada već govorimo o smještajnim kapacitetima, evo možete li nam vi dati nekakav kratki presjek kako je stanje danas u Hrvatskoj vezano uz tu problematiku? I moram vam priznati da smo imali jako puno poziva naših gledatelja koji su odmah kad su vidjeli najavu teme, koji su nam se javili zbog niza razloga. Jedan od njih je i ovaj, ali kasnije ćemo još i o drugim pitanjima. Ja govorim sa strane obitelji, jer s njima kontaktiram drugi niz godina i njihove opaske, njihove primjedbe nisu baš jako sjajne. Razne neugodne događaje imaju u ustanovama gdje smjeste svoje oboljele osobe. Da li je to zbog nepoznavanja bolesti, a pretpostavljam da je, jer zapravo jako malo ima educiranih njegovatelja ili voditelja odjela domova ili dnevnih boravaka koji imaju zdravstveno obrazovanje. Alzheimer je bolest, prema tome zdravstveno obrazovanje osobe koja će voditi bilo koji oblik skrbi o Alzheimerovom bolesniku mora biti osnova. Tako da vjerojatno i tu dolazi do određenih kako bi rekla, nedobrih odnosa. Možemo izgovoriti, zanemarivanje je često jedan od problema na koji su nas i gledatelji. Pa, zanemarivanje. U kom smislu bi to trebala reći? Prvo, u tome što se prekasno šalje. Znači, od strane liječnika obiteljske medicine prekasno se šalju osobe na pregled. Pregled koji treba definirati da li se radi o Alzheimerove bolesti ili nekoj drugoj neurodegenerativnoj bolesti koja ima slične simptome, mora započeti kod neurologa. I to kod neurologa koji se bave Alzheimerovom problematikom. Drugo, destigmatizacija bolesti. Previše se u našem narodu govori da je to psihička bolest i to moram demantirati. Nije psihička bolest. Znači, to je neurodegenerativna bolest, bolest mozga koja počima zapravo na stanicama kore mozga 10 do 20 godina ranije i osoba potpuno normalno funkcionira, ništa se ne događa, on je na svom radnom mjestu, u svom životu potpuno normalna osoba, ali onda u jednom momentu se nešto dogodi, vrlo često je to emotivni ili neki drugi stres koji pokrene zapravo razvoj bolesti i u početku su ovi mentalni problemi, što govorimo, svi govorimo bolest zaboravljanja, neprepoznavanja, verbalne nekomunikacije. To počne na način da zaboravimo gdje su ključevi ili to ne ide u tu kategoriju? Gledajte, ide. Ako zaista ta osoba kad nađe ključeve nema pojma što će s njima učiniti. Ali ako samo zaboravi ključeve pa ih poslije nađe i zna što s njima treba učiniti, onda to ne spada. Dobro, onda sam još u redu. Gospođo Pletiko, sad kad govorimo o smještajnim kapacitetima, koliko smo, dakle, tu, kada govorimo u usporedbi primjerice sa zapadnom Europom, koliko ponuda postoji, ima li je dovoljno i kada govorimo o tom zanemarivanju, koliko je ono prisutno i koliko ste vi upoznati s tim problemom? Dakle, najprije bih željela upoznati vas sa oblicima smještaja. Mi u Republici Hrvatskoj imamo više vrsta smještaja, odnosno razne osnivače ustanova. Tako imamo privatne domove, imamo domove kojima je osnivač županija i imamo državne domove. U svim ovim institucijama smještene su i osobe koje su oboljele od raznih oblika demencije i Alzheimerove demencije. Moram reći da su, mislim, poznato je da su velike liste čekanja i da, nažalost, kapaciteti ne zadovoljavaju, odnosno ne udovoljavaju svim potrebama. Međutim, mogu reći da je otprilike oko 10% osoba koje su oboljele od demencija su smještene u svim ovim ustanovama. Naravno da su potrebe veće. Evo, kako sam i sama donedavno, zapravo dugi niz godina sam bila ravnateljica Doma za odrasle osobe u Zadru. Gotovo svakodnevno sam primala pozive obitelji i imala sam poseban senzibilitet prema obiteljima koje imaju nekog od članova koje su oboljele od demencije iz razloga što zaista u tom slučaju, ukoliko nemaju podršku, život staje. Naravno, ne mogu ostali ukućani, ako je neko zaposlen, nemoguće je skrbiti o osobi koja je oboljela.
I mišljenja sam da je potrebno upravo radi toga razviti cijelu lepezu usluga. Naravno da je svakom korisniku najprirodnije i najljepše boraviti u vlastitom domu ukoliko postoje ove usluge. Zato sam ovo ranije govorila da razvojem novih socijalnih usluga da će se omogućiti što dulji ostanak korisnika u njihovom vlastitom domu. Ali naravno dođe i trenutak kad je to već nemoguće i kad se osoba smještava u dom za najčešće starije i nemoćne osobe. Rekli ste, lista čekanja je prilično duga. Velike su liste. Planiraju li se raditi novi domovi, novi smještajni kapaciteti, bar kada je riječ o državnim ustanovama? Mi podržavamo rad, podržavamo izgradnju novih domova, međutim država nije u mogućnosti graditi nove domove. Mi radimo na poboljšanju kvalitete postojećih i također dajemo podršku raznim privatnim domovima koji su osnovani. Dobro. Mene zanima još, rekli ste da ćete raditi na tome da se omogući što dulji ostanak u obitelji doma. Što konkretno će to, koji poticaj će to, ako ih možemo nazvati poticajima, biti ponuđeni obiteljima? Izvan institucijski oblici skrbi, dakle radimo na razvoju i već godinama postoje pomoći u kući, dostava obroka, dolazak njegovateljica koje skrbe također i zdravstvenog osoblja. Osnivaju se ovi Alzheimer kafeji, dakle edukacija obitelji, edukacija stručnjaka, tako da stvarno radimo na poboljšanju kvalitete ovih usluga. Možemo jedan primjer iz prakse prije nego što smo ušli u studiju. Aha, želite nešto reći, nadovezati se? Ja bih htjela dodati sljedeće. Ovo sve što je gospođa Pletikosa rekla, točno je. Međutim, Alzheimer bolesnik mora imati skrb 24 sata na dan. Znači, kratkotrajna posjet, bilo kod sestre, njegovateljice, gerontodomaćice je beznačajna. Njegova briga kod kuće, a najbolje da najduže bude kod kuće, je zapravo na educiranju neformalnih njegovatelja, a to su članovi obitelji, što mi radimo već 19 godina. Na taj način mi odlažemo, mi štedimo zdravstvo Hrvatske, jer mi odlažemo hospitalizaciju. Ako obitelj želi i hoće naučiti, ona nauči kako će se odnositi prema bolesniku kroz cijeli niz komplikacija koja će ići tijekom bolesti i izbjegavati razne situacije gdje može pogoršati samo stanje bolesnika. Ali to znači da jedan član obitelji, a nekada i dva, mora napustiti svoj dosadašnji život, svoj posao, svoje školovanje. I naš prijedlog je, što već dugo govorimo, zapravo status njegovatelja koji brine o svom članu obitelji je najbolji, najkvalitetniji, najljudskiji, ali uopće nije financiran i to treba napraviti da te osobe budu financirane, da dobiju status njegovatelja. To će biti najjeftinije. Domovi, ja ću vjerojatno kasnije o tome komentirati, ostavimo o domovima ipak bi kasnije. Sad kad ste već spomenuli dom, otići ćemo u jedan dom, idemo do Doma za starije Medveščak ovdje u Zagrebu. Kolegica Dubravka Željak posjetila je upravo taj dom, vidjet ćemo što je tamo zabilježila. Dobar dan iz Doma za starije osobe Medveščak s odjela za skrb o osobama oboljelim od Alzheimerove demencije i drugih demencija. Sa mnom u društvu je ravnateljica doma gospođa Krasanka Glamuzina, bez koje vjerujem ovaj odjel i ne bi bio otvoren 2015. godine, zahvaljujući vašem velikom angažmanu. Pa evo, recite nam kakav je ovo odjel? Hvala lijepa. Ja pozdravljam sve vaše gledatelje. Naime, ovaj odjel je otvoren 2015. godine. Potpuno je prilagođen uvjetima prema pravilniku koji sugerira otvaranje ovakvog odjela. Odjel ima 4 jednokrevetne i 4 dvokrevetne sobe, dakle dnevni boravak, blagovaonu, terasu i prostor i oprema je potpuno prilagođen osobama oboljelim od demencija. Znači 12 korisnika je ovdje. 12 korisnika. Je li to dovoljno? Da li je dovoljno uopće u odnosu na potrebe? Naravno da nije. Potrebno je u svim ostalim domovima također organizirati ovakve prostore, ali diljem Hrvatske, ne samo u Zagrebu. U Zagrebu se već otvorio se takav odjel u Maksimiru i odjel na Lašćini. Sad se radi nešto u Svetoj Ani. Imate li listu čekanja? Da. Postoji lista čekanja i ona vam je sada momentalno, na njoj je 56 osoba.
Koliko je zahtjevno skrbiti o osobama koje su oboljele od Alzheimera? Posao je vrlo zahtjevan, ali ako provedete prethodnu edukaciju i osoblja i rodbine, onda je to puno lakše. Jer da biste sa osobom koja je oboljela mogli bilo što raditi vezano za poboljšanje njegovog stanja i za podržavanje kvalitete života, vi morate naučiti komunicirati. Dakle, osoba ne komunicira na istoj razini kao što komuniciramo mi, već ona živi u svom svijetu kojem se mi moramo približiti. Mi godinama već provodimo edukacije, integrativne validacije i bazalne stimulacije, a istovremeno i snus-zelen terapije, što nam uvelike pomaže, ali to ne radimo samo za naš dom, to radimo za cijeli grad Zagreb i tu nam zaista grad Zagreb pruža veliku podršku i hvala im evo ovom prilikom. Treba li po vama graditi posebne domove za oboljele od Alzheimerove demencije ili je dovoljno uklopiti ih u ovakav postojeći sustav doma za starije osobe? Pa postoji različita razmišljanja. Moje osobno razmišljanje je da ne treba graditi posebne domove. Ja smatram da se unutar postojećih domova ili gradnjom novih domova moraju planirati odjeli ovakvog tipa, jer ljudi koji žive u ovakvim ustanovama moraju imati dostojanstvo, dakle ne smije ih se separirati. Oni su zaslužni građani naše zemlje, to su naši roditelji, to su naše majke, to su naši očevi, prema tome mislim da su zavrijedili, a i sama strategija koju još uvijek nemamo mora potencirati kvalitetu života osoba oboljelih od demencije i mora kao temeljni kodeks imati odgovornost države i lokalne samouprave da se brine o ovim osobama. Hvala vam lijepa na razgovoru. Ovo je tema o kojoj će se sigurno još puno govoriti. Naime, znanstvene procjene govore da bi do 2020. godine broj oboljelih od Alzheimera se trebao popesti na 43 milijuna, do 2040. na 81 milijun, do 2050. na više od 115 milijuna oboljelih. Toliko od nas. Govorimo za svjetsku razinu. Gospođo Dajčić, nešto ste htjeli komentirati o ovoj reportaži? Dakle, u ovoj reportaži, a to je i stvarnost, osim Pule, u Zagrebu postoje dnevni boravci i postoje neki odjeli nekih domova koji imaju po nekoliko kreveta za oboljele od Alzheimerove bolesti. Dakle, govorila bih o dnevnim boravcima. Ono što mi imamo podataka koliko u kojem dnevnom boravku se može primiti oboljelih osoba od Alzheimerove bolesti je 150 mjesta. U ove domove koje imaju krevete također je nekakav broj, mislim oko, da sad ne zbrajam, ali tu negdje recimo možda do 100 mjesta ili manje kreveta. Međutim, na 15.000 oboljelih u Zagrebu to vam je 1%. Međutim, 1% to nije za sve Zagrepčane, to je 1% za bogate Zagrepčane. Jer smještaj na odjelu za Alzheimerovog bolesnika u državnom domu skreće se između 7 i 7,5 tisuća. Smještaj u dnevnom boravku je između 2 i 2.400. Smještaj u dnevnom boravku je kratkotrajan. On može potrajati par mjeseci ili godinu. Bolest napreduje tako da više ta osoba ne može sudjelovati u radu u dnevnom boravku. Znači, to je jedno kratkotrajno i relativno dobro, ali i skupo rješenje. I govorimo, ponavljam, samo o Zagrebu, što je sa svim ostalim gradovima koji to nemaju, a isto tako i obzirom na financijske mogućnosti naših građana, te cijene ne mogu pokriti zapravo brigu i smještaj osoba na kvalitetna mjesta za njihovo zbrinjavanje. I ovdje se opet nameće zapravo ovo što ste malo prije rekli za njegovatelje, status njegovatelja za članove obitelji. Ako ste se htjeli vi, gospođo Pletikosa, nadovezati. Da, izmjenom zakona o socijalnoj skrbi postoji mogućnost da supruga koristi status njegovatelja za bolesnog supruga. Tako da ta mogućnost postoji. A što se tiče smještaja osoba oboljelih od demencije, svjedoci smo da u cijeloj našoj državi gotovo u svakom domu imamo otprilike oko 10% oboljelih od demencije. Dakle, ovo se radi o specijaliziranim krevetima, što u svakom slučaju pozdravljamo i upravo kolegica Glamuzina je primjer dobre prakse. Mogu reći da jučer sam i ja od nje učila. Tako da
Da je to u svakom slučaju hvale vrijedno, ali ne smijemo zanemarivati sve ostale domove za starije i nemoćne koji zbrinjavaju osobe oboljele od demencije, a naravno da je tu potrebna 24-satna skrb o njima i da su u svakom slučaju zahtjevniji od ostalih korisnika, ali zato mi imamo 4 stupnja njege, pa su upravo korisnici koji su oboljeli od demencije spadaju u taj najviši 4. stupanj i tako da su... Gospođo Dačić, koliko je jednostavno dobiti doplatak neke vrste od države? Ovdje imamo jedan upitnik koji smo dobili, koji je opsežan i ima nekoliko stranica sitno tiskanih redova koji se moraju ispuniti kako bi se do nekog novca došlo. Dakle, kad govorimo o Alzheimerovom bolesniku, govorimo o idealnoj situaciji, to je osoba u zreloj životnoj dobi, ne bih govorila da je to osoba starije životne dobi, jer mi imamo i od 50 nadalje oboljelih od Alzheimerove bolesti. Ima suprugu, ima djecu koji će se o njemu brinuti, koji će mu sve to napraviti, ispuniti ovaj ogroman upitnik. Što je s onima koji su stariji i supruga ili suprug koji je kao njegovatelj je također stariji, slabije vidi, slabije shvaća, slabije se služi pismenim odgovorima na ovaj veliki upitnik. Masu mora obići institucija od porezne ustanove da dobije prosjek za zadnja 3 mjeseca koliko je bilo primanja, od raznih katastarskih i zemljišnih knjiga, pa ako ima negdje neki kamenjar, pitaj Boga gdje nikad nije ni bio ostavljen ne znam kada, ili neki šumarak miniran recimo negdje, ali je to izađe mu iz katastarske knjige, on nema pravo na taj doplatak. Doplatak iznosi 500 kuna mjesečno i samo za vrijeme dok je osoba kod kuće. Kad se ide u dom nema nikakve pomoći. 500 kuna pod uvjetom da ne posjeduje nikakvu nekretninu. Da. A moram naglasiti da jedina bolest u Hrvatskoj, Alzheimerova bolest, nema niti jedan lijek koji ide na besplatnu listu lijekova, nego se doplaćuje participacija. Znači, ta iznosi između 100 do 300 kuna, zavisi koji se lijek odredi ili koja je doza. Pa evo, tih 500 kuna koji puta ne pokrije zapravo samo dodatak na cijenu lijeka. Ne bi se složila jer to naprosto nije točno. Ovo što je gospođa govorila je, dakle, to se odnosi na zajamčenu minimalnu naknadu ili što bi se reklo socijalnu pomoć. Kada se radi o invalidnini ili o doplatku za pomoć i njegu, tu je na prvom mjestu se gleda bolest, odnosno dijagnoza i bez obzira na imovinsko stanje, tu se drugačiji su kriteriji. Također bih spomenula da naši socijalni radnici u centrima za socijalnu skrb u slučaju da se radi o korisniku kojem nema tko, naravno, ako ima vlastitu djecu ili nekog mlađeg, da se očekuje da mu to članovi obitelji naprave. Ali nije se dogodilo nikada niti jedan korisnik koji nema nikog da se dovede u tu... Ali ovo stoji izvadak iz zemljišnog knjižnog uloška. Da, treba. To treba. Dakle, presliku kartice tekućeg uvjerenja iz katastra. Da. Složili smo se da je smještajnih kapaciteta očito premalo u odnosu na potrebe. Čuli smo i kako je nedostatak kvalificirane radne snage, odnosno njegovatelja. Ali tu smo govorili o Zagrebu. Kako je onda stanje u ostatku Hrvatske? Ostajem kod svoje tvrdnje jer sam u kontaktu s obiteljima i znam kad su odbijeni. Isto tako imam obitelji kad je jedna osoba obolila ranije sa 52-3 godine, ostala je bez posla, nije dobila zapravo skoro nikakav, mogu imenovati te obitelji, tek sa 60 godina može dobiti invalidsku mirovinu. 2, 3, 4 godine je bio bez ikakvog dodatka. Odmah demanti? Ja ne znam. Ne radi se o invalidskoj mirovini, nego o invalidnosti. Invalidnost je nešto drugo što se procjenjuje na drugom mjestu. To je nedorečeno. Nije nedorečeno, ali vas molim, možete mi dati kasnije podatke, pa ćemo baš sam htjela predložiti, to je ipak druga tema, ali treba je riješiti, treba izrazgovarati. Spomenula sam kratko, znači ove probleme koje smo uočili u gradu Zagrebu, ipak smatramo da je Zagreb razvijeniji infrastrukturno i tako dalje. Kako je onda tek stanje u ostatku Hrvatske?
Pa evo, ja kako dolazim iz ostatka Hrvatske... Konkretno iz Zadra. Konkretno iz Zadra, ja mogu reći da nije tako crno. Naravno da ima problema i da mi stalno nastojimo poboljšati, ponavljam, i kvalitetu i dostupnost i educirati stručnjake. Ali stvarno možemo biti ponosni i na naše ustanove i na osoblje koje skrbi o zaista ovoj teškoj kategoriji korisnika, odnosno bolesnika i mogu reći da ne samo mi u Zadru, nego i u Lici, i u Slavoniji, ili primjerice Križevcima, možemo otići skupa do Križevaca i vidjeti kako to izgleda u domu za starije Senior Care. Pogledajmo. Senior Care. Dobar vam dan iz Križevaca, iz Doma za starije Senior Care, iz jedne od 10 soba koje čine odjel koji je posebno namijenjen za oboljele od Alzheimerove bolesti i drugih demencija. Ove sobe uistinu su vrlo visokog standarda, svaka ima kupaonicu koja je posebno opremljena, ima izlaz na vrt koji se isto tako često koristi, no osim visokih standarda koji ovdje definitivno postoji u domu u Križevcima, još je važniji tim stručnjaka koji radi s osobama koje su oboljele od ovih opakih bolesti. Tko zapravo čini tim stručnjaka i koliko su oni važni, reći će nam više ravnateljica ovog doma. Dobar vam dan, Sonja. Dobar dan vama Koprivničkoj ekipi. Dobrodošli u naš topli dom, u dom koji je prijatelj demencije. Svakako najbitniji dio u radu s ljudima s demencijom je naravno ljudski resurs. Bez ljudskih resursa ne bi ovaj dom ni postojao, ne bi ovaj odjel uopće mogao egzistirati. Na čelu našeg tima je glavna sestra doma, zatim je tu fizioterapeutkinja, voditeljica odjela pojačane zdravstvene njege i skrbi, zatim čitav niz njegovateljica, radni terapeut i ja kao ravnatelj, odnosno socijalni radnik ove ustanove. Kako se ovdje radi? Što je zapravo bitno? Kažu da postoji nefarmakološki pristup. Što zapravo to znači? Ja bih svakako rekla da je prva stepenica zadovoljiti njihove fizičke potrebe. O tome će vam nešto više reći naša magistra sestrinstva, Marija Petek. Znači, fizičke potrebe u smislu hrane, tekućine. Ali isto je tako, čini mi se, bitno da su ovdje ugodni uvjeti, da su sobe koje nisu uobičajene sobe koje nalazimo po bolnicama, po drugim domovima. Sobe su puno veselije, gotovo i nema bijele boje, sve nekako u boji, veselo. Evo vidimo tu i jednu macu koja zapravo simulira kućnog ljubimca. Koliko je to zapravo bitno da osobe oboljele imaju takav jedan ugođaj? Koliko je to bitno za njihov psihički da se dobro osjećaju? U tom smislu, znači, služimo se različitim didaktičkim materijalom, kao što su edukativne pregače, edukativne kartice. Tu su različite igre, vizualizacije, muzikoterapija, puštanje, znači, glazbe koja smiruje. Tu posebno preporučujem glazbu Mozarta, Beethovena, znači i drugih poznatih svjetskih kompozitora ozbiljne glazbe. Zatim tu je rad s našom fizioterapeutkinjom u smislu rekreacije. Tu su isto, koristimo različite rekvizite. Znači lopte, kolutove, štapove, sve ovisno o fizičkoj kondiciji naših klijenata. Kakvi su rezultati? Koliko se ti ljudi osjećaju bolje? Svakih 6 mjeseci ja osobno radim evaluaciju naših klijenata u smislu psihofizičkog, ajmo reći, pomaka ili progresa u smislu pogoršanja stanja, kako bi dalje sa stručnim timom mogla poduzimati potrebne akcije, znači u smislu daljnjih opservacija, liječenja ili nekih drugih metoda, ne znam. Uvela sam recimo nedavno biblioterapiju. To je čitanje poezije, to je čitanje priča koje njih jako smiruje i oni to jako vole. Naravno da oni ne mogu samo tu srž te priče možda dohvatiti na onaj način kao lucidna osoba, ali sam primijetila da ih to jako smiruje. Hvala vam lijepa na razgovor. Evo da čujemo kako izgleda zapravo vaš radni dan i kako se vi odnosite prema korisnicima ovoga doma. Posebno bih željela istaknuti taj 24-satni medicinski nadzor i skrb, gdje u biti naš cijeli tim fokus stavlja na zadovoljavanje prvo osnovnih fizioloških potreba, potom
potom potreba za sigurnošću. Jako nam je bitno da svaki naš korisnik, dakle, bude mu osiguran njegov mir, njegov osoban prostor, da svaki trenutak koji je potreban za, ajmo tako reći, odmaranje, u potpunosti ga iskoristi kako bi one trenutke koje boravi budan što kvalitetnije proveo, kako bi mu taj dan bio što živopisniji. I ono na što bih htjela skrenuti zapravo pozornost je to da svaki njihov dan nije broj, već njihovi dani su zapravo da trebaju provesti što kvalitetnije i u što ugodnijem, ajmo tako reći, okruženju. Evo, ali nažalost, stvarno nažalost, malo je gradova koji imaju ovakve domove, koji imaju ovakve posebne odjele ili dijelove gdje se mogu smjestiti oboljeli od Alzheimerove bolesti. A još je zapravo teža stvar što će takvih mjesta trebati još više s obzirom na našu demografsku sliku. Evo, iz Križevaca toliko od naše ekipe. Srdačan pozdrav. Hvala. Evo, vidjeli smo pozitivan primjer i vi ste, gospođo Pletiko, ste rekli za dobar primjer iz Zadra. Međutim, ima tu i druga strana medalje, bih rekla, ostatak Hrvatske. Htjeli ste se nadovezati? Ja želim i ponoviti da zaista ovaj dom u Križevcima je jedan od primjerenih domova, ali moram napomenuti također da oni dolaze k nama, njihovi djelatnici, da smo mi bili 3 puta tamo radi edukacije njihovih djelatnika kako sa Alzheimerovim bolesnikom postupati i kako zapravo osigurati mu najbolji smještaj. Oni su dozvolili čak i jednoj gospođi da bude sa svojim psićem, jer je to jako važno. Ne znam koji dom je još to dozvolio. I to je isto tako tema o kojoj bi mogli razgovarati. Ispričavam se, ono što ste nam kazali, ovaj dom vodi osoba koja je invalid također. Da, vlasnik doma je gospodin koji je invalidna osoba i vjerojatno je na taj način sa svojeg stanja invalidnosti shvatio zapravo kako treba se odnositi prema bolesnoj osobi. Alzheimerova bolest je također invalidnost i za bolesnika, ali i za člana obitelji, jer ona je razarajuća de facto bolest. Htjela sam samo još napomenuti da veliki gradovi, kao što je Zagreb ili kao što je gospođa rekla Zadar, to je sjajno, ali mi imamo toliko ruralnog područja, toliko otoka, gdje ima jako malo stanovništva, gdje je problem doći do liječnika, gdje je problem doći do specijaliste koji će napraviti pravilnu dijagnozu i da nije onako kako bi trebalo zapravo biti zasupljena ta 3. u svijetu najteža bolest, a to je Alzheimer, i briga o takvim bolesnicima. Bili smo spomenuli za vrijeme reportaže malo i cijene tih domova, to sigurno naše gledatelji isto zanima. Možete li nam dati nekakav kratki presjek? Ja sam već prije govorila, cijene smještaja ovih bolesnika na specijalnim odjelima u državnim domovima, što niču u Zagrebu, po zagrebačkim domovima, je između 7 do 7,5 tisuća kuna. Međutim, kako su to socijalne ustanove, one nemaju pravo na izdavanje lijeka na teret, ne znam, te cijene, nego svaki lijek. A bolesnik od Alzheimerove bolesti je teški bolesnik sa mnogim fizičkim oboljenjima, najčešće upalnog tipa, znači i antibiotici, i razne druge antiupalne lijekove, osoba, odnosno obitelj, mora još doplaćivati. Znači, cijena je zapravo se penje vrlo visoko. I tu su još i privatni domovi i tako dalje. Ja bih se još samo kratko vratila. Rekli smo da postoji status njegovatelja za supružnike u novom zakonu. Hoće li biti mogućnost da netko drugi od članova bude u tom statusu, jer ako su skupi domovi, pogotovo privatni, možda je ovo jedna od varijanti koja je možda povoljnija. I da ostane u domu, što smo rekli da je najbolje za pacijente. U vlastitom stanu. Iznimno će moći i drugi članovi, ali evo, najbliži, za sada najbliži, naravno da je jedan od uvjeta da žive u zajedničkom kućanstvu, tako da će i to s vremenom, dakle, radimo i na novom zakonu o socijalnoj skrbi i nastojat ćemo sve učiniti da našim sugrađanima život bude što ljepši i što kvalitetniji. Samo vaše ministarstvo radi na ovom problemu? Pa ne, mi imamo stvarno dobru međuresornu suradnju i moram naglasiti da sa Ministarstvom zdravstva ostvarujemo odličnu suradnju. Pitam vas iz razloga što je u svibnju 2017. godine Svjetska zdravstvena organizacija jednoglasno usvojila i globalni plan borbe protiv demencije, koji naravno definira strateške ciljeve koji se na nacionalnoj razini moraju riješiti. Vi zagovarate rješavanje nekih od tih pitanja u udruzi. Što još Hrvatska mora učiniti kako bi se uskladili, dakle, sa tom odlukom Svjetske zdravstvene organizacije, imali nekakvih otvorenih pitanja da nismo uveli u zakon?
Pa sve što treba mi ćemo uvesti u zakon, tako da mislim da nema nekakvih nepoznanica i nedoumica. Nepoznanica nije ni da se taj broj oboljelih svake godine rapidno povećava. Nažalost nije, da. Mi kao udruga smo već 11 godina punopravni član svjetske udruge Alzheimerove bolesti. Znači sve što se događa u svijetu, sva literatura, sve što se zna, mi dobivamo taj materijal kao udruga, tako da smo i ove deklaracije i sve što se događalo i u preporuke dobivali na vrijeme i na neki način inicirali da se i kod nas pokrene. Tako da je grad Zagreb prihvatio Prijatelj demencije program 2015. godine i Požeško-slavonska županija. Međutim, taj program, ta globalna povelja o demenciji koja je 2014. na Svjetskom kongresu prihvaćena je jako važna i mislim da bi je trebalo zapravo na nivou upravo i ministarstva proširiti na cijelu Hrvatsku, a govori da svaka oboljela osoba ima pravo na pristup liječniku, na pristup informaciji o bolesti, na svu pomoć koju treba dobiti, na poštovanje kakav je dostojanstvo te osobe da se zadrži do kraja života, na dostupnost svih lijekova. Upravo ovo što govorimo, zašto ta bolest jedina u Hrvatskoj ima zapravo tu klauzulu da ne može nijedan lijek dobiti besplatno. I tako mnogo dobrih stvari je predviđeno u toj. Ću ja biti slobodna dati gospođi. Važnost prevencije, s tim smo počeli. Kako raditi još više na toj prevenciji, kako osvještavati građane? Ja sam neki dan imao priliku, zaustavio se automobil do mene i čovjek me pitao jeste li možda vidjeli starije gospodina sa šeširom kako luta u ovom dijelu grada. Nažalost nisam ga vidio, nisam mogao pomoći, ali takvih situacija nažalost ima svaki dan. Pa da, opet ću se vratiti na ovu međuresornu suradnju, a isto tako i na edukaciju opće javnosti, dakle i senzibilizaciju javnosti i edukaciju kroz svakodnevni život. Ja bih samo htjela obvijestiti slušatelje. Tjedan mozga je u ožujku, između 12. i 18. ožujka. Mi ćemo imati 2 predavanja. Mogu nam se svi javiti u našu udrugu u Vlašku 24. Jedna će biti tema gdje će neurolog govoriti o bolesti, a druga će tema biti, što je jako važna, stručnjak za sigurnost i osoba u kući, upravo ovo što ste vi spomenuli, ali i sigurnost u domovima, jer i sigurnost u domovima nije zadovoljavajuća. Napisali smo na našem ekranu vaš broj telefona 091 5691 660. Isto tako imate i e-mail adresu na kojoj se ljudi mogu javiti. Lijepa je međuresorna suradnja. Lijepo je da ćete surađivati sa civilnim sektorom, sa Hrvatskom udrugom za Alzheimerovu bolest. Hvala vam puno što ste bile naše gošće. Puno uspjeha u daljnjem radu vam želimo. Hvala. Hvala na dolasku.